Bog traži velikodušna čovjeka, iskrena i dobronamjerna, i njemu objavljuje svoje tajne. Neće se objaviti podrugljivcu ni ljenčinik. Bog se objavljuje onome koji je spreman poći na put, kako na onaj koji je pun i prepun životnih događanja i jurnjave, tako i na onaj duhovni put tišine i molitve gdje duša plovi beskrajnim oceanima Božje prisutnosti. Bog poziva svakog čovjeka da krene na put. Nevolja mnogih je u tom što se ne daju pokrenuti. Čak ni onda kad to Bog od njih traži. Nije li svijet i život oko mene žalostan, možda upravo stoga jer se oglušujem na glas savjesti i ne krećem na put, to jest ne poduzimam ono što vidim da je nužno poduzeti. Nakon rođenja u krajnjem siromaštvu, neprihvaćen i odbačen, slijedi bijeg da se sačuva sami život. Time se Spasitelj ubraja među beskrajne i tužne povorke onih koji će morati ostaviti sve, svu muku, trud, životna dostignuća, uspomene i poći sa zavežljajem najnužnijega, a možda i bez toga, u potpunu neizvjesnost. Onaj koji bježi, žrtva je progonitelja, a progonitelj je žrtva nereda u sebi. Bilo onoga što proizlazi iz mržnje, bilo onoga iz sebičnosti, u krajnjoj liniji oba su žrtve grijeha. Ipak, mimo naše logike, taj isti mali prognanik poziva: molite za svoje progonitelje. Moli za svoga Heroda na poslu, u obitelji, u braku, u politici, jer jedino molitvom započinje promjena srca, tvoga i njegova. Kad te progone, sjeti se da su mene prvoga progonili na smrt i do smrti. Postani mi sličan u praštanju i osvojit ćeš svijet istinske ljubavi bez progona i nasilja. Skrovi tišla, nema nikakve blage veze sa našom, recimo, sklonošću da budemo lijeni, da se ne angažiramo u javnom životu, ili da budemo kukavice, da prepustimo drugima da rade što hoće. Danas, pazite, nakon 50 godina skoro komunističke diktature, činjenica je da u nama vjernicima nema onoga, one svijesti odgovornosti da se moramo angažirati u javnom životu. Želim to naglasiti, dakle, ovo ne treba tako promatrati kao da u nama ova želja, i odnosno Isusov život skroviti i želja da ga nastavljamo, da u nama na neki način ugasi onaj elan, pole, da nešto dobro napravimo za društvo. To nema veze, nego da naučimo vrijednost ovog života kada niko osim Boga ne vidi. Ima jedan događaj koji je zapisan u primjerima zgodim. Jedan majstor, klesar, je izrađivao neku figuru na vrhu Kölnske katedrale, na turnu. I on se trudio u detalje da to izradi. Pa su mu rekli, pa čovječe, pa niko to ne vidi. Stoji koliko metara visok, pa još više. Kaže, ko to niko ne vidi? On se okrenuo, zato što govorio, vidi Bog. I to mi je dosta. Ja za Boga radim. To je jedan zgodan primjer. Ili recimo konkretno, znate šta je Adenauer radio za Hitlera? Kad nije ništa mogao raditi, jer bio izoliran kao političar, bio je vrtlar. Cvjećar zapravo, tako bude. To je, bavio se time, lijepo iskoristio vrijeme i čekao svoj trenutak. Onda je stvarno uspio nevjerojatno naglo obnoviti njegovu postoju. I ekonomski, i politički, i tako. Dakle, hoću reći,
molimo Gospodina da svratim, da naučim živjeti pred njim, u njegovu svijetu, a ne pred ljudima. To znači naučiti vrednovati ovaj skrojiti život. U tom skrojitom životu ima jedan događaj koji je značajan, kada je Isus kao 12-godišnjak prvi put bio u hramu, i to je poruka iz kad molimo krunice, mi molimo koga se djevojca u hramu našla, spominjeno se to događa, Isus je tada ostao, da nije rekao roditeljima, kad su ga pitali zašto je to učinio, kaže, pa zar niste znali da moram biti u kući svoga oca? To je ta njegova izreka koja je značajna. Prva riječ Isusova koja je zapisana u evanđelju je otac. Zadnja riječ koja je izrekao na križu je otac. Mora biti u kući svoga oca, to je prvo. Oče u ruke tvoje predaju duh svoj, to je zadnje. I on se vratio tada u Nazaret, kaže, i bio mi je poslušan i radio je sve do 30. godine. Radio je taj posao koji je radio u skrovitosti. Pokušamo u tom svijetu sebe analizirati, da li ja tako vrednujem sve one takozvane male stvari mog života, koje su sastavni dio bez kojih ne mogu živjeti. Da li ja činim s ljubavi? Isus se sve svoje ugradio u djelo spasenja. I taj skroviti život.